Jedan važan trenutak. Pokušavam vidjeti da li je neko od analitičara primijetio to što se dogodilo jučer u subotu kada je održan središnji odbor SDP-a. Taj središnji odbor SDP-a ima samo jednu poruku. Od jučer niti je Peđa Grbin više predsjednik SDP-a, a niti je Milanović predsjednik SDP-a. Sve što ću reći o ovom presedanu, jer nama, s obzirom na naše rezultate, naša postignuća, našu viziju hrvatske budućnosti, nisu problem politički konkurenti. Ono za što smo mi zainteresirani je funkcioniranje hrvatskih institucija, jačanje hrvatskog gospodarstva, dizanje otpornosti, djelovanje u krizama, pomoć onima kojima je u ovakvim velikim krizama takav intervencionizam države nužan. OPG-ovi su bili isplaćeni, dobavljači ostali na nogama, a kompanija se sada vraća na tržišne osnove bez troška za državu. U vremenu COVID-19 spriječili smo zdravstvene ugroze hrvatskih ljudi, pronašli načine da osiguramo zaštitnu opremu kada je nigdje nije bilo, omogućili smo da kalibriranim mjerama naše gospodarstvo ostane funkcionalno, što je bio zalog da već u 2021. nakon pada BDP-a od 13,4% dignemo hrvatsko gospodarstvo, pardon, od 7% dignemo hrvatsko gospodarstvo rastom od 13,4%. Kad ste frustrirani da ste godinama u oporbi, kad vidite da vlada i parlamentarna većina sustavno rješava i adresira uprkos tako zahtjevnim okolnostima, ali baš sve izazove koji su bili pred nama, bili oni sigurnosnog karaktera, bili oni gospodarskog karaktera, financijskog karaktera, međunarodnog, europskog, energetskog, inflatornog, sve te probleme koji su došli na naš stol, rješavali smo ozbiljno, odgovorno, brzo, učinkovito, vodili računa da baš nitko ovako velikim krizama ne ostane sa strane. Pripremljenom programu, sa sjajnim ljudima, sa kvalitetnim rezultatima, na ekonomskom, na socijalnom, na sigurnosnom planu, ne znamo ni mi, ni titko drugi, kakvi će sve to izazovi biti pred svijetom, Europom i Hrvatskom. Nešto od ovoga što se zbilo od 2020. do danas, nitko, ali baš nitko nije predviđao i zato Hrvatsku trebaju voditi ozbiljni ljudi, odgovorni ljudi,